što smijem, naravno i što mogu reći, to ću reći. Dakle, vrlo jasno i vezano za proračun i vas nekoliko koji i pratite i financije i gospodarstvo. Dakle, ja bih rekao, vrlo jednostavno se može pojasniti. Dakle, kakve su naše obveze po pitanju plaćanja i kako će sada nakon ovog odabira i kako će usuglašavanje konačnog ugovora biti napravljeno. Međutim, za pretpostaviti da će se jedan određeni dio avansno predujmiti. Moguće već ove godine. Sad ne govorim o tome kako će dinamika, jer vidit ćemo kako će sa dinamika ići oni koji će pregovarati sam taj ugovor. Međutim, ono što je najvažnije za reći, i oni predujmovi koji se budu platili, recimo ove ili iduće godine, oni naravno, ako za taj iznos morate se zadužiti, bilo na domaćem, međunarodnom ili na bilo koji drugi ili treći način, ulazi u javni dug. Međutim, u smislu rezultata proračuna, prema ESA 2010 metodologiji, ulazi onog časa kada dolazi do isporuke aviona. Znači, isključivo se prati načelo obračunsko, načelo nastanka događaja. Događaj nastaje kada se avioni isporuče, ne kada se oni predujmljuju. Međutim, mi ćemo naravno osigurati sredstva, ako bude bilo već potrebno ove godine, za predujam, ta sredstva će biti osigurana.